Imajući otekline u najvećem broju slučajeva u vašem tijelu, označava jedan od onih situacija kada imate puno ozbiljne probleme. Problemi kao što su bolesni bubrezi, bolesna jetra, bolesne srce, recimo duboka venska insuficijencija i puno toga uzrokuje da imate otekline u tijelu. Međutim, morate itekako voditi računa da specijalne vrste minerala igraju ključnu ulogu. Hoćete li vi te otekline imati puno većoj koncentraciji ili ćete uspjeti na prirodan način ukloniti ovakve vrste oteklina. I u tome zapravo služi današnja emisija, jer ću vam govoriti o najvažnijem mineralu koji izbaciva otekline iz vašeg tijela na potpuno prirodan i siguran način. Možemo reći, otekline nastaju kada se akumulirana tekućina u prostorima između stanica mekih tkiva u tijelu. Bilo koji dio tijela može razviti otekline. Razlozi su mnogi, od banalnih do izuzetno teških. Blaže tegobe se lako rješavaju, jer se odnose na primjer dugotrajno sjedenje, vježbanje ili izuzetno vrući dan. Međutim, hormonalne promjene, bolesti bubrega, srca, pluća, limfni edem i slične tegobe su puno opasnije i teže za liječenje. Posebno opasnost predstavljaju bolesti jetre, srca, bubrega, dijabetes i zapravo venska insuficijencija i gomilanje izuzetno velike količine lijekova. Dakle, imate loš način života, imate određene bolesti koje ne znate liječiti. A rekao sam, najčešće budu srce, bubrezi, jetra i slično, onda vi imate prekomjerno nakupljanje tekućina koje vama dodatno pogoršavaju situaciju. Razmišljate da je ključni mineral za otekline i kontrolu tekućina u tijelu kalij. Kalij je jedan od najvažnijih elemenata u tijelu. Kao elektrolit ima zadatak da održava ispravan napon u staničnim membranama i prenosi električne impulse između stanica. To znači da kontrolira rad mišića, uključujući srce, i odgovoran je za svaki otkucaj srca. Sudjeluje u procesu izgradnje aminokiselina i proteina. Također je odgovoran za pravilan proces izgradnje mišića te kontrolu onih tekućina u tijelu. Jedan od razloga zašto se vama abnormalno akumuliraju tekućine u organizmu i u, rekli smo, međustaničnim tkivima biti će hrana koju vi redovito konzumirate. I najčešće je to hrana krcata sa nečim što se naziva natrij ili ćemo reći sol. Jer mi danas živimo u vremenima kada gomilamo enormne količine namirnica krcate sa solju, a da vi toga u većini slučajeva niste ni sigurni. Jer sol u organizmu veže elemente i, ajmo reći, same vode, i oni posljedica svega toga razvijaju specijalne vrste tekućina. Dakle, više soli u tijelu, veće otekline, a tu veliku i ključnu ulogu će zapravo igrati kalij. Mi kada govorimo, on djeluje kao antagonist natriju, koji u velikim količinama u tijelu zadržava tekućine i uzrokuje otekline. Kalij također pomaže eliminirati višak tekućine iz tijela, što je posebno važno kada je unos natrija previsok. Budući da je jedan od uzroka prekomjernog unosa natrija zapravo razvijenje samih oteklina. Kao antagonist natriju, kalij regulira količinu vode, smanjuje otekline i istovremeno snižava krvni tlak. Kontrolirat će razinu vode i acido-bazne ravnoteže. Pomaže u održavanju homeostaze u samom cijelom tijelu. I zašto se to nama događa? Prije svega jedemo katastrofalno loše hranu. Sve ova prerađena hrana koju se kupujete u dućanima, restoranima brze hrane i slično vam je krcata, otrovina, krcata vam je specijalno sodium. I mi to enormno jedemo svaki dan i ono što će se dogoditi, unosimo prekomjerne količine natrija, a namirnice koje su bogate kalijem uopće ne unosimo. A zašto ih ne unosimo? Jer kalij imate u zdravoj hrani. A za Boga miloga, zašto bi mi jeli zdravu hranu? Jel tako, moji dragi gledatelji? Puno je ljepše kada stojimo u redovima, u trgovačkim centrima, u restoranima brze hrane, nego da pojedemo, ne znam, zdjelu salate. Puno je ljepše pojesti hamburger, picu sa brdo, recimo, pomfrija i onda smo sretni i zadovoljni. I onda se pitamo zašto smo u problemu. I to je sasvim sigurno. Možemo reći,
Nama treba 4700 mg kalija svaki dan, a velika većina osoba nije ni blizu tome. Apsorpcija kalija se događa u tankom crijevu, a glavni organ odgovoran za kalij i kontrolu su bubrezi. Kada imate manjak kalija u organizmu, ovo stanje nazivamo hipokalemija. I ono što moramo apsolutno znati, samo 8% kalija izlučuje se kroz probavni trakt. Međutim, ova vrijednost se povećava u bolesnika sa zatajenjem bubrega. Previše kalija koji se eliminira iz tijela upravo uzrokuje samu hipokalemiju. Da bi onako jednostavno shvatili, vama treba kalija svaki dan i zato morate jesti namirnice koje su bogate sa kalijem. Ukoliko si želite dati šansu da se na prirodan i siguran način počnu isbacivati otekline iz vašega tijela. Rekao sam 4700 mg kalija vam treba svaki dan, vi ne unosite, ja mislim, ni 10% toga. I što vam treba? Rekli smo, trebaju vam namirnice koje su bogate sa kalijem da mu ovu situaciju poboljšamo. I onda ćemo mi razmišljati da namirnice koje su bogate sa kalijem su recimo grah, apsolutno leća, slanutak, grašak, edamame, artičoke, slatki krumpir, bartena tipka, bundeva špinat, blitva, kelj, potočak, cikla, prokulice, banane, losos, sardine, recimo grape su izvanredne namirnice bogate sa kalijem. I pokušajte ih jesti, stvarno mogu bi vam pomoći ukoliko imate otekline, ali to vi nećete napraviti, jel tako? Onda vam je jedina šansa da si nadoknadite kalij, da kupite kvalitetne dodatke prehrani bogate sa samim kalijem i tu će vam veliku ulogu igrati. Ako već kupujte nešto što se naziva kalijev citrat od renomiranih svjetskih proizvođača. I onda ćete si dati jednu minimalnu šansu da unosite kalij malo bolje u vašem tijelu. Ono što možemo reći, još jedna jako bitna informacija, je da uz kalij redovito uzimate magnezij te kalcij. Ova dva minerala su ključna za smanjivanje otoka u vašim nogama, nožnim zglobovima i samim stopalima. To je ono najjednostavnije što vam mogu reći. Treba vam kalij, treba magnezij i treba vam kalcij. Međutim, reći ću po ne znam koji put, vama ovo apsolutno ništa neće pomoći ako svakodnevno gutate 10 vrsta lijekova, imate prekomjernu tjelesnu težinu i jako lošu dijetu. Generalno super loš način života, vi ako ćete malo uzimati kalija, zaboravite da će se situacija išta poboljšavati. Najjednostavnija verzija je da počnete razmišljati da ćete zdravo živjeti. I prvi korak će u tome biti prakticiranje zdravih režima prehrane. A nema ništa bolje od nečega što se naziva isprekidani post. Isprekidani post je najzdraviji režim prehrane kojeg mi danas znamo. Ja ga osobno prakticiram preko 15 godina i sa izuzetno velikim uspjehom sa ovim režimom prehrane sam izliječio 1000 pacijenata diljem svijeta. I ako vi naučite prakticirati isprekidani post i ako unosite sami kalij zajedno sa magnezijem i kalcijem, onda ste na prvom koraku da bi jednog dana počeli rješavati ove probleme sa oteklinama. Međutim, ukoliko imate bolesne srce, bolesnu jetru, bolesne bubrege i slične vrste drugih problema, ovo će vam sve pomoći, ali onda morate razmišljati kako riješiti ovaj originalni problem. Jer ako imate bolesne bubrege, a bubrezi vam izazivaju otekline, rekli smo moramo prvo riješiti bolesne bubrege. Ali šta god, ključ je zdravo živjeti, a ne ponašati se tako da napravimo sve da budemo sve bolesniji. Vi razmišljate da vama je kalij zajedno sa magnezijem i kalcijem sigurno potreban za uklanjanje oteklina i ako već imate otekline koji vama traju možda mjesecima, ko zna koliko, i u zdrav način života vama će trebati puno vremena da bi uopće to riješili. Najčešće to ne ide ništa preko noći. Ako smo mogli trovati organizam desetljećima, onda moramo razmišljati da jako puno vremena i sa zdravim načinom života ćemo doći na nešto kako treba. I onda ako prakticiramo mjesecima, realno trebalo bi cijeli život živjeti zdravo, onda kupujemo šansu da se ništa od ovih problema ne događa, a mi to itekako možemo samo ako budemo htjeli. Moji dragi gledatelji, ako vi znate kakav prirodni lijek koji je pomogao ukloniti otekline iz vašega tijela, komentirajte, pišite dolje ispod video zapisa. Veliku ulogu u širenju informacija o pravilnom liječenju prirodnog tipa igrate zapravo vi, moji dragi gledatelji. Podijelite ovaj video zapisa vama prijateljima, obiteljima ili putem društvenih mreža. I pomoćete možda velikom broju osoba za koje ni ne znate
da se mogu rješavati na prirodan i siguran način problema kao što su recimo i otekline iz našega tijela. Velika vijest, moji dragi gledatelji, čekanju je došao kraj. Moja prva knjiga, koja se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti, službeno je od sada u prodaji. Knjiga je dostupna na hrvatskom, engleskom i njemačkom jeziku. A možete je kupiti u 3 formata: tiskana knjiga, e-knjiga ili audio knjiga. I od sada svi vi koji želite kupiti knjigu, možete je kupiti na 2 jednostavna načina. Prvi način kako se kupuje knjiga je da posjetite moju internetsku stranicu www.mariolab.eu. Na samoj internetskoj stranici imate pristup web trgovini za kupnju knjige. Kako ćete pristupiti web stranici? Imate link dolje ispod video zapisa. A za sve vas koji niste upoznati sa kupovinom knjiga putem web shopa kao što je na mojoj internetskoj stranici, imate mogućnost da direktno na brojeve telefona koji su +385 98 91 79 200, da nas nazovete i javite nam se ili pošaljite poruku putem Vibera ili Whatsappa. I mi ćemo na ovaj način vama dati najosnovnije informacije kako kupiti knjigu. Dakle, knjiga se kupuje putem web shopa, putem internetske stranice ili se direktno nama javite porukom na ove brojeve telefona ili recimo putem e-maila. E-knjige i audio knjige bit će vam dostupne odmah nakon kupovine. Tiskane knjige idu u prednarudžbe prvih 30 dana. A prve kopije tiskane knjige šaljemo diljem svijeta krajem siječnja 2024. godine. I budite sigurni da će ova knjiga potpunosti promijeniti vaš život. Naučit ćete nešto jako bitno o vašemu zdravlju, a sve ćete to napraviti u mojoj knjizi, a za više informacija kliknite ispod videa. Ako želite trajno riješiti se bolesnih zglobova ili bolova u leđima, nazovite moju ordinaciju i dogovorite termine liječenja. Ja vam 25 godina radim sa pacijentima i razvio sam specijalne metode upravo liječenja bolesnih zglobova i bolesnih leđa. I ono što vi sve trebate je da nazovete ordinaciju isto tako na naše brojeve telefona i dogovorite termine liječenja ili isto tako posjetite Mariolab.eu i osigurajte najbliži termin za ono što vama zapravo treba da se potpuno prirodno i sigurno riješite vaših problema. A svi vi koji želite značajno poboljšati svoje zdravlje i želite slušati moje savjete o nutricionizmu, prehrani i prirodnim lijekovima, imate mogućnost da se dolje ispod video zapisa pretplatite na moj kanal. I postajete onda član velike Mariolab zajednice. A ja ću vas svakodnevno savjetovati o najboljim prirodnim lijekovima, nutricionizmu, ranom prepoznavanju najopasnijih bolesti modernog čovjeka i još mnogo toga. Moji dragi gledatelji, koji je daleko najvažniji vitamin koji će pomoći svima vama da prirodno i sigurno uklonite otekline iz tijela, pogledajte u ovom video zapisu pored mene. Hvala lijepo što me pratite me i dalje. Do druge emisije, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.